promijeniti, od koga će dobivati fakturu. Fakturu će ovoj odluci HERA-e, ukoliko se naravno ona ne sruši, jer mi ćemo dati sve druge pravne alate koje su na raspolaganju, s obzirom na uvjete ovog natječaja, onda ukoliko to ostane, oni će, građani Zagreba će samo dobivati fakture od Međugorja plina. Evo, mislim da je to većina toga što sam htio reći, a vjerujem da vi sigurno imate još pitanja.